Pozdrav, filmovi ukratko ovdje. Danas za vas radimo rezime filma iz 2018. godine pod nazvom Nightmare Cinema. Na početku filma djevojka po imenu Samantha šeta ulicama noću. Dok je stigla do kina po imenu Rialto, primijetila je da se prikazuje film The Thing in the Woods sa njenim imenom ispod. Zatečena, odluči ući u kino i pogledati film. Ubrzo Samantha vidi okrvavljenu verziju sebe kako bježi od nekoga u šumi. Otkriva se da je taj netko zavarivač, golemi mesar sa metalnom maskom preko lica. Dok Samantha bježi spašavajući svoj život, spotakne se o mrtvo tijelo, što joj zamalo izazove srčani udar. Srećom, njen momak Jason dolazi na mjesto događaja i povlači u stranu. Zatim pobjegnu sa mjesta prije nego što zavarivač stigne do njih. Nakon sati trčanja konačno stižu do ceste i vide vozilo kako im se približava. Jason odmah zatraži prijevoz, a srećom ispostavi se da je to policijski auto. Pojavljuje se bucmasti policajac i pita par zašto je djevojka prekrivena krvlju. Kada im Jason sve objasni, konačno pristaje odvesti ih. Ali prije nego što odu, zavarivač stiže pred njih. Policajac izlazi iz auta i puca od diva više puta, zbog čega ovaj pada na pod. Međutim, kada je krenuo prema automobilu, slučajno se spotakne i upuca se, raznijevši si mozak. Zavarivač također ustaje i počinje juriti za parom. U sljedećoj sceni dolazi do jednog od svojih prijatelja u majkovu kuću. Ova je zbunjen vidjevši njihovo stanje, pa Samantha sve objašnjava. U tom trenutku stiže zavarivač i baca čekić, obarajući majka na tlo. Kada zavarivač pokuša ući unutra, Jason blokira vrata i skida sačmaricu sa zida da ga upuca. Njegovi pokušaj propadaju jer zavarivač razbija vrata i ulazi u kuću prije nego što ubode majka oružjem. Jason ga upuca, ali zavarivač koristi majka kao štit i uspjeva se spasiti. Kada jedan od metaka pogodi majkovu glavu, rasprsne se u komade, prskajući krv posvuda. Užasnuta onim što je vidjela, Samantha brzo bježi u podrum. Nakon toga Jason se počinje boriti protiv zavarivača, pokušavajući upotrijebiti nož protiv njega. Međutim, zavarivač ga uspije ubosti njime. Zatim je spaljena smrt plamenim alatom. Samantha u isto vrijeme ulazi u podrum i viče od straha, pronalazeći unutra unakažena tijela. Čuši posljednji vrisak svog dečka, prihvaća svoju sudbinu i odlučuje umrijeti boreći se, a ne bježati. Izlazi iz podruma sa namjerom da ubije zavarivača i napada ga. Začudo, ona ga lako savlada. Nekoliko sekundi prije nego što zavarivač bude ubijen, njegova maska pada. Ispostavilo se da je ubojica nitko drugi nego Samantin prijatelj Fred. Na pitanje šta se događa, Fred je nagovara da se prisjeti šta se dogodilo prošli vikend. Scena se potom pomiče na 7 dana prije kada su Samantha i njeni prijatelji došli u šumu u noćni izlazak. Dobro se slažu kao normalni ljudi za razliku od situacije u kojoj su bili prije nekoliko minuta. Stvari idu dobro dok odjednom ne primijete nešto veliko kako pada sa neba. Jason to uzima kao priliku da istraži šumu i pridonese njihovoj avanturi. U sljedeći sat vremena grupa kreće u potragu za predmetom koji je pao i utvrđuje da je udario tlo. Znatiželjni Jason dotakne masu uzrokujući pojavu ogromnog broja paukova koji potjeraju skupinu. Svi polude i pokušaju pobjeći, ali što je čudno, pauci progone grupu i ulaze u njihova tijela na zastrašujući način. Ispostavilo se da nakon što preuzmu nečije tijelo, insekti ga mogu kontrolirati. Uskoro sve osim Freda preuzimaju pauci. Nekako uspjeva doći do kolibe i odlučuje da će ubiti svoje prijatelje kako bi spriječio pauke da šire svoj teror. Strateški se obuče u odjeću za zavarivanje i počne ubijati sve svoje prijatelje. U sadašnjosti Samantha se sjeća svega, uključujući kako je pauk ušao u njeno tijelo. Upravo kada shvati, lubanja joj se rascijepi otkrivajući pauka koji se skriva unutra. Fred odmah zgrabi sjekiru i ubije je. Međutim, kada izađe iz kuće, okruži ga veliki roj paukova. U sljedećoj sceni vidimo Freda kako vozi auto, idući prema najbližem gradu. Unutar njegove lubanje mogu se vidjeti pokreti, što jasno govori da su ga također zaposjeli pauci. Sljedeća priča je o mladom paru Davidu i Annie. Jedne noći odluče se ušuljati u prazno pozorište kako bi vodili ljubav. Ispostavilo se da je ovo ista dvorana u kojoj je bila Samantha. Odjednom, zaslon se osvijetli i paru se prikaže film u kojem glume oni sami. Ana i David uživaju večeri u restoranu kao i inače, ali u ovom filmu Ana ima ožiljak na obrazu. Iako ju David uvjerava da je lijepa, ona je nesigurna zbog ožiljka. Kako bi joj pomogao u samopouzdanju, David joj nudi platiti plastičnu operaciju. Govori o majci koja je nekoliko puta radila lice i smatra da je to sasvim normalno. Već sljedećeg dana Ana je na klinici gdje dr. Liner provjerava njen ožiljak. Ličnik potvrđuje da će plastična operacija ukloniti 95% ožiljka i Ana sretno pristaje proći kroz postupak. Ubrzo Ana je pod sedativima i doktor radi svoju magiju na njoj. Dok spava, sanja da ide sa Davidom na svoje vjenčanje, ali kada stigne do oltara, zatekne doktora Linera i medicinske sestre koje nose krvave alate. Uplašena, Ana se budi i vidi medicinsku sestru i Davida kako zure u njeno lice koje je sada zavijeno.
Zbog lijekova, Ana ubrzo zaspi i David iskoristi priliku da je slika. Nakon što se Ana probudi, zamoli medicinsku sestru za ogledalo, ali medicinska sestra odbije njen zahtjev i ne dopušta joj da telefonira. Ana misli da je čudno što je izolirana od svijeta i odlučuje izaći iz svoje sobe kako bi istražila. Pronalazi računalo medicinske sestre i pretražuje ga kako bi pronašao neke čudne činjenice o operaciji koja je na nju izvršena. Prije nego što je uspjela pogledati dalje, medicinska sestra se vraća. Samantha odluči pobjeći, ali na svom putu čuje nekoga kako traži pomoć iz sobe. Ulazi i užasnuto pronalazi ženu čije su oči i nos kirurški izrezani zbog čega izgleda nečovječno. Ana u strahu pokušava pobjeći, ali je primijeti medicinska sestra. Uspijeva nokautirati medicinsku sestru i ući u lift, ali kada se ono zaustavi, van je čeka doktor. Nasilno je smiruju i vraća na operacijski stol kako bi na njoj obavili još jednu operaciju. U sljedećoj sceni vidimo Anu kako se budi pokraj Davida. Skida zavoje i pokušava se pogledati u zrcalu i na svoj užas više nimalo ne liči na sebe. Građa lica joj se promijenila i ima nekoliko ožiljaka, a nosio je napola odstranjen. Samantha glasno vrišti dok Davidova majka ulazi u sobu i pohvaljuje njen izgled. Scena se naglo vraća u kazalište gdje je Ana sada sama. Hoda uokolo i nailazi na projekcionistu koji joj objašnjava da je film zapravo o njenoj najgoroj noćnoj mori. Scena završava kada Samantha glasno vrišti. Treća priča u seriji također počinje izvan isto kina. Crkveni otac po imenu Benedikt ulazi u dvoranu nakon što vidi svoje istaknuto ime. Zamolili su ga da sjedne i pustili mu film o njegovoj crkvi. Zatim se upoznajemo sa opsjednutim dječakom po imenu Peter koji stoji na krovu crkve. Ponaša se nestabilno i prijeti da će skočiti. Časna sestra mahnito prilazi Peteru i pokušava ga zaustaviti. Ona ga napokon uvjerava i Peter je pokušava uzeti za ruku. Međutim, prije nego što je to uspio, zli duh ga zbaci s krova. Krv pršti posvuda šokirajući ljude koji svjedoče incidentu. Noću jedna od Peterovih prijateljica Dani oplakuje njegovu smrt dok njena majka pokušava utješiti traumatiziranu djevojku. S druge strane vidimo oca Benedikta i časnu sestru kako vode ljubav protivno crkvenim pravilima. Odjednom čuju buku u blizini i izlaze istražiti. Na njihov šok dočekuju ih krvavi tragovi posvuda po crkvi. Sljedeći dan Dani maltretira jednu od svojih prijateljica u crkvi. Ona se pokušava odbraniti zbog čega nasilnika napada čudna sila. Baš kada se svi pitaju šta se dogodilo, djevojčica primjećuje stvorenje nalik vragu kako stoji iza Danijeve mame. Kasnije noću sve su djevojke opsjednute zlim duhom. Časna sestra pokušava pronaći izlaz iz ovoga i čita knjigu o đavolu. Ona zaključuje da ih napada vrag po imenu Mašet. Pokušava prenijeti poruku ocu, ali u isto vrijeme dolazi Peterov duh i obavještava ih da je vrag netko koga poznaju. Otac i časna sestra vjeruju da je zao duh Dani pa odlučuju izvršiti egzorcizam nad njom prije nego što bude prekasno. Kada to pokušaju učiniti, Danina mama intervenira i odvodi je od njih. Kasnije otac shvaća da je vrag cijelo vrijeme bio u Daninoj mami. U sljedećoj sceni Danina mama ulazi u sobu za djevojčice i muči svaku djevojčicu. Otac i časna sestra trče u sobu i primjećuju da su Danina usta zatvorena šavovima. Ubrzo djeca pod utjecajem đavola ih počinju napadati. Otac i časna sestra pokušavaju se odbraniti mačem i nevoljko ubiju dio djece. Ali one se vraćaju u život i brutalno ubijaju oca. U međuvremenu Danina mama se penje na krov i spremna je da se ubije. Časna sestra je pokušava spriječiti da sama sebe oduzme život, ali Danina majka je zgrabi i obje padaju. Danina majka umire, ali časna sestra je nekako živa. Tada se otkrije da je zli duh sada opsjednuo časnu sestru. Scena se vraća u kino gdje otac sjedi prestravljen. Projekcionist se pojavljuje iza njega snažnog udara i ubija. Sljedeća priča je o ženi po imenu Helen koja također ulazi u kazalište. U svom filmu ona je u bolnici sa svojim sinovima koji se neprestano rugaju. Helen razgledava bolnicu i sve joj je čudno s obzirom na njeno loše mentalno zdravlje. Kasnije kada se nađe sa doktorom pokušava objasniti čudno okruženje oko sebe, ali je prekida hitan poziv liječničkog asistenta. Doktor zatim nagovara Helen da se nađe sa njim sljedeći dan. Nakon što nevoljko napusti sobu, Helen počinje panečariti jer ne vidi svoje sinove u blizini. Posuda ih traži dok se raspituje sa osobljem, ali čini se da joj niko ne posvećuje potrebnu pozornost. Frustrirana, Helen vadi pištolj iz torbe i pokušava se ubiti. Nekoliko sekundi prije nego što povuče obarač, čuje glas svojih sinova vani i slijedi ga. Primjećuje sjene doktora i njeni sinova sa druge strane vrata. Priča o njenom lošem stanju i kako bi jedino rješenje da joj se pomogne bilo natjerati je da se ubije. Napominju i da su joj za istu namjeru nabavili pištolj koji ima jedan metak. Kada doktor kaže da Helen sluša njihov razgovor, ona im priđe i puca doktoru ravno u glavu. Nakon toga odlači sinove sa mjesta kako bi ih odvela kući. Scena se zatim prebacuje u kino gdje Helen ponovno pronalazi pištolj u svojoj torbi. Njena priča završava kada čujemo pucanj što pokazuje da je konačno izvršila djelo.
Posljednja priča o dječaku po imenu Riley. Sluša muziku dok noću šeta ulicom kada opazi kino. Nesvjestan užasa unutra ulazi i gleda film o sebi. U filmu je on poznati pijanist i svira klavir pred ogromnom publikom. U publici su i njegovi ponosni roditelji koji uživaju predstavi svog sina. Nakon izvedbe, porodica je u svom autu kada stranac izlazi sa stražnih sjedala i drži Rileya na nišanu. Naređuje roditeljima da izađu iz auta i kleknu. Kada Rileyev otac uzvrati, otmičar puca u njega i njegovu majku. Riley pokušava pobjeći, ali i njega upuca otmičar. U sljedećoj sceni vidimo Rileya kako se budi u bolnici istraumatiziran onim što se dogodilo njegovim roditeljima. Doktor izbjegava sva pitanja koja postavlja o roditeljima što ga živcira, dok je u bolnici Riley svjedoči bizarnim stvarima koje se događaju oko njega. Nekoliko sati kasnije posjećuje ga otmičar koji se predstavlja kao njegova porodica. Baš kada se sprema ubiti dječaka, dolazi medicinska sestra i moli ga da se vrati sljedeći dan. Kasnije Riley upoznaje drugog pacijenta po imenu Casey i dok razgovaraju saznajemo da mogu vidjeti mrtve ljude. Sljedećeg dana Riley ima viziju svoje majke koja ga moli da pođe sa njom. Ona želi da joj sin umre kako bi mogla biti sa njim u zagrobnom životu. Casey se umiješa u njihov razgovor i zamoli ženu da napusti Rileya u životu. Ona kaže Rileyu da ostane jak i ne nasjeda na majčine riječi te odlazi. Nedugo zatim Rileyeva majka ubija djevojčicu. Kasnije te noći otmičar ponovno dolazi do Rileya i pokušava ga ubiti po treći put. Klinac nekako uspjeva pobjeći i sakriti se u jedan od kontejnera mrtvačnice sa Caseyevim tijelom. Tek nakon nekoliko minuta izlazi iz kontejnera misleći da je na sigurnom, no kako se ispostavlja, otmičar ga i dalje traži. Odjednom Riley dobija još jednu viziju svoje majke koja ga moli da odustane. Istodobno Casey predlaže da uzvrati udarac i živi. Riley posluša Caseya i obode otmičara štapom kroz vrat kako bi ga ubio. Kada sve završi, Riley otpraći u njegovu sobu kada se mrtvi otmičar opet pojavi pred njim. Scena se zatim seli u kino gdje Riley sjedi uplašen onim što je upravo vidio. Projekcionist mu dolazi i zamoli ga da bježi ako želi spasiti svoj život. Također otkriva da su svi prethodni sudionici mrtvi. U posljednjoj sceni projekcionist stavlja Rileyevu vrpcu na policu. Kako se kamera udaljuje vidimo da sadrži veliki broj takvih kutija. Subscribeujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.